Park u Kiseljaku od danas i službeno s ponosom može nositi ime velikog akademika, Park Josipa Bača. Nakon višemjesečnih planiranja postavljena je bista ovog uglednog istraživača podzemnih voda koji je zaista zadužio Kiseljak. Izradu je financirala tvrtka Sarajevski Kiseljak DD, dok je općina Kiseljak uradila postament. Prije svega ovo je veliki i značajan dan i za Sarajevski Kiseljak kao firmu, kao i za, naravno, kao i za općinu. Mi zahvaljujemo ljudima iz općine Kiseljak koji su inicirali ovakvu jednu postavljanje ove biste, akademiku, profesoru Josipu Baču, koji je vrlo značajan ne samo za općinu Kiseljak, nego i za Sarajevski Kiseljak kao firmu. On je jedan od, tako reći, najvažnijih ljudi i najdugoročniji su napravili neku viziju napretka čitavog ovog kraja kao i Sarajevskog Kiseljaka kao firme kada su nekad 50. godina prošlog stoljeća u biti svojim neumornim istraživanjem i pronašli taj izvor mineralne vode. Bista je djelo akademskog kipara Ivana Klarića iz Vareša i vjerodostojno prikazuje akademika Bača, inženjera hidrogeologije koji je svojim istraživanjima podzemnih voda spasio mnoga mjesta u Bosni i Hercegovini, te dao doprinos iskorištavanju voda ne samo pitkih, već i mineralnih, termalnih i ljekovitih, a samim time i razvoju zdravstvenog turizma te gospodarstvu općenito u mnogim krajevima BiH, zemljama regije, ali i u drugim europskim državama. Izrada spomenika je trajala otprilike nekih 4 mjeseca zajedno sa izradom u glini, zatim sa ljevanjima i sa majstorima kasnije, koje moram ovom prilikom pohvaliti jer imamo jako, jako lijepu suradnju sa majstorima i naravno mi sa gradom Kiseljakom. Jako je lijep osjećaj imati bilo gdje svoj trag, pogotovo ovdje i u ovoj našoj blizini i naravno na ovakav način, jako, jako lijep osjećaj. Naime, značaj akademika Bača u razvoju Kiseljaka i izvorišta mineralne vode po kojoj je ovo mjesto i dobilo ime je neprocjenjiv. Analize njegovog rada i istraživanja koja je proveo u 20 ljeća života i rada u Kiseljaku daju zaključak kako je on svojim istraživanjima značajno pomogao razvoju Kiseljaka općenito. Današnjim otkrivanjem proporcija akademiku Josipu Baču koji je dao značajan doprinos razvitku i prepoznatljivosti ovoga općine Kiseljak, imena Kiseljak i kroz Bosnu i Hercegovinu i ovoga šire, nastavljamo ono što smo najavili prije par godina, oplemenjivanje javnih površina. S ovim nećemo završiti, već je najava za iduću godinu, to je kip našem sugrađanu meštru od Sevdaha, gospodinu Jozi, pokojnom Jozi Penavi. Evo, već smo završili repliku stečka kneza Radoja. Danas već razgovaramo o vraćanju riba po kojima je prepoznatljiva bila srednja škola Ivan Goran Kovačić. Kiseljak, koji svoj razvitak dobrim dijelom duguje upravo akademiku Baču i njegovim istraživanjima izvorišta mineralne vode, znanstveniku se odužio nazvavši dio gradskog parka njegovim imenom, po mnogima najljepši dio Kiseljaka. Postavljanjem ove biste park je kao cjelina zaokružen, premda predstavnici općine Kiseljak imaju još ideja kojim bi ga dodatno uljepšali, a izvorište mineralne vode koje je cijeli dan dostupno svim građanima učinili još učinkovitijim i dostupnijim.